Još jedan četvrtinski okvir u lista. Bravo, Beki! Idemo još jedan četvrtinski okvir. Oh.
Nagrada i diploma uručit će ispred pekare Moravica i Zarina, pekare, pardon, Ljiljana Despotović. Ja se izvinjam. Koliko je bitan hleb, koliko je biti mlijeko. Ljiljana Despotović uručit će diplome. Da krenemo redom. Šesto mjesto, Milaković Zoran. Peto mjesto, Miladinović Draško. Četvrto mjesto, Živković Nikola. Bravo, Niko! Aplauz, može aplauz. Stigli smo do trećeg mjesta. A ono je pripalo Bimbašić Bojanu. Drugo mjesto, Perović Dušan. Čestitamo i prvo mjesto pripalo je Milošević Predragu. Naravno, Fredi Pekar. Sve čestitke. Marijana Doriljane i Pekar za porodnika. Evo može i zajedničko fotografisanje. Hvala. To su bili najuspješniji u kategoriji. Hvala i gospođi Despotović. Dakle, ovo je bila kategorija bodybuilding do 70 kg. Samo da napomenem jedna lepa stvar za najuspješnije u ženskim kategorijama fitness i body fitness. Moda kuća PS Fashion nagradit će najuspješnije dame sa voucherima koje mogu iskoristiti u bilo kom objektu. Moda kuća PS Fashion bilo gdje u Srbiji, zaista sjajni pokloni i bit će to.